Domaćinstvo smo mi zaslužili na prvim njihovskim susretima prošle godine u Kremnima, gdje smo bili najbrojnija ekipa. Kako smo gore bili dobri gosti, nadam se da ćemo ovoga puta biti dobri domaćini. Za pripremu ovih susreta imali smo stvarno veliku pomoć grada od prvoga dana, a pored toga i mještani se sami organizovali oko uređenja sela, oko izrade infrastrukture.